Ćao, dragi moji, dobrodošli još jedan novi video i hvala vam na gledanju. Danas sam vas pripremila favorite mjeseca siječnja, pa ako vas zanima šta sam to voljela koristiti u siječnju, nastavite gledati. Moram prvo reći da sam jako sretna što je veljača. Veljača je moj mjesec, rođena sam u veljači i mjesec je zaljubljenih, mjesec je ljubavi, tako da se baš veselim i onako... Veljača mi je, osim svih onih ljetnih dana, najbliži mjesec u godini, tako da veselim se. Ovaj mjesec nisam koristila jako puno dekorative, tako da ćemo krenuti s dekorativom da se nje riješimo, a preparativu koje više ćemo ostaviti za kraj. Prvo što mi dekorative imam za pokazati su ove tu dvije paletice iz Primarka. Ja sam snimila posljedan video o njima, tako da ću vam tu negdje gore staviti da se pogledate. Što se tiče ove tu Pure Blush paletice, znači ovo je paletica sa rumenilima i sa highlighterom. Najviše što koristim iz ove paletice je ova tu nijansa koja se zove In the Pink. Nije toliko pink nijansa, sad ovdje vjerojatno to nećete primijetiti. Više je ova pink, ovo je neka onako... zagasitija, tamnija nijansa koja je idealna ako nosite crveni ruž. Zatim najviše koristim i ovaj tu highlighter. Kada sam ga prvi put išla isprobati, rekla sam da je frosty i bio je, ali smatram da je to bio onaj površinski sloj. Kada se maknu taj površinski sloj, ovaj highlighter je predivan, brončani, znači imam ga sada, znači isto onako daje mokar look bez ikakvih šljokica. Znači bila sam ga svočala da ga usporedim s onim svojim Essence i Wet n Wild-om. Ovaj je apsolutno negdje u sredini. Znači, Wet n Wild je full brončan, Essence je onako svjetli, nježni, ovaj je negdje totalno na sredini, ali apsolutno je predivan, mislim, pogledajte. Stvarno. Zatim imamo ovu tu Gold Rush paleticu. Ja nju najviše koristim radi ove tu smeđe nijanse koje ja koristim kao nijansu u pregibu. Znači, apsolutno je predivna za to. Tako da ako koristim nekakva druga sjenila, neke druge paletice za ovom posežem kako bi ju stavila u kris, ali i ostale nijanse su apsolutno, apsolutno predivne. Dobijete tri mat nijanse, to su znači ova, ova i ova, ostale su sve šimeraste, ali apsolutno je predivna nijansica. Znači cijena joj je 5,5 eura. Znam da mi nemamo Primark u Hrvatskoj, najbliži nam je u Gracu, ali ako ćete ići, svako pogledajte i navodno bi se Primark trebao otvoriti, ja mislim, na ljeto, znači 6-7 mjesec u Sloveniji, tako da držimo fige za to. Tris Camouflage Cream korektor, imam u nijansi 020 Light Peach. Ja sam moj korektor prije koristila za ispod očiju, no shvatila sam da mi je malo pretežak za to područje, da više volim koristiti tekuće korektore, tako da sam ga prestala koristiti, ali vidite da sam ga već stvarno dobro iskoristila. Ja sam njega sad u prvom mjesecu počela koristiti iz razloga što mi je lice bilo podivljalo, znači ovaj tu dio i ovaj, znači cjelokupno ovako ovdje, mi je totalno poludilo. Izbili su mi prištevi, ja sam ne znam zbog čega, čak sumljam radi onoga videa gdje koristim stvari koje ne volim i radi one BB kreme iz... Lidla, ali nisam sigurna. Možda se pomiješalo to što sam imala i PMS i što sam se prehladila, pa se to sve nekako zbrčkalo zajedno i eto, nastali su prišići. Sad mi je stvarno riješila sam se pomoću ljubljenog Forea. Hvala ti, Foreo. Eto, ako imate problema sa prišićima, ako trebate nekako veće prekrivanje, preporučam ovo. Ja sam ovo znači, koristila prije pudera, znači razmazala bi na ta područja i na to bi stavila puder i stvarno je, stvarno mi je pomogao da prekrijem. Ovaj proizvod ću isto smjestiti pod dekorativu, s obzirom da je nemam puno, pa zašto ne. Riječ je ovom tu Balea, znači fixing spreju. Kada sam ga spominjala u jednom holu, rekla sam da mi ne paše miris i da se nadam da ću prebroditi miris. Navikla sam se na miris, apsolutno mi više ne smeta, rađe bi da ga nema, ali navikla sam se i što se tiče njegovog djelovanja, znači da nekako ovom lice izgleda svježije i bolje, pogotovo ako koristite puno praškastih proizvoda, ako na primjer ja da si matiram lice, ovo pomaže da vam lice ne izgleda toliko cakey i toliko praškasto, lijepo se sve slegne, tako da eto, preporučila bi vam i probajte. Ajmo mi sada na preparativu. Rekla sam da mi je lice bilo totalno poludilo i ono što sam koristila je ovaj tu Uriage uljni gel za umivanje, odnosno za pranje lica. Stvarno mislim da mi je on pomogao i njega sam koristila zajedno u kombinaciji sa Foreom
I čim sam to počela koristiti, vidjela sam da mi se lice poboljšava, tako da ako niste, svakako probajte ovaj tulni gel. I uz kombinaciju sa ovim, sam koristila ovaj Avène Cleanse Expert, nekakvu emulziju, sad ne znam, mislim da nećete moći vidjeti, znači mala emulzica, dobila sam ju u ljekarni, 5 ml, općenito volim Avène proizvode, tako da ako imate problema sa aknama, sa prištićima, svakako bih preporučila da probate Avène kozmetiku, mene u srednjoj školi spasila i dan danas kad imam takvih nekakvih problema, posežem za ovakvim stvarima. Piše da je za lice sklono aknama, tako da kažem, ako imate problematično lice, svakako preporučam. Pošto se ne vidi baš dobro od svjetla, dolje ću vam napisati kako se zove. Apsolutno moram spomenuti ovu cijelu Afroditinu Hydra Patch H2O liniju. Odlična je, znači imate više one moje jutarnjoj i večernjoj njezi lica, tu do gore ću vam negdje staviti da se pogledate, jer sam više pričala. Znači, pogotovo je dobro ako imate masnu kožu, jer ovo je za normalnu do mišovitu kožu, ali ako imate masnu kožu i ne želite da vam ostane onaj masnikavi izgled na licu, ovo se lijepo razmazuje, lijepo se upija, odličan je osjećaj na koži, tako da imate apsolutno sve preporuke i pogledajte taj video i pogledajte više na njihovim stranicama. E sad, za ovaj sljedeći proizvod nisam sigurna da li sam ga spomenula već u favoritima, mislim da sam ga spomenula u nekom od videa. Ali riječ je o ovom tu peelingu od Saporoteke, znači to je vanilija i badem. Apsolutno predivno miriši, tako kako sam ga već potrošila. Znači koristim ga nekoliko puta tjedno i stvarno, stvarno je predivan. Saporoteku sam već nekoliko puta spominjala i još ću je spominjati jer imaju stvarno odlične proizvode. Tako da ostavit ću vam dolje link da si možete pogledati na njihovoj stranici koje još proizvode imaju. Ima još nekoliko vrsta peelinga, tako da stvarno, stvarno sve preporuke. Sad, to je zadnji proizvod, ja ne znam da li spada po preparativu, ali ja ću ga staviti ovdje. Znači, riječ je o Nim prahu, znate da volim Nim. Nekoliko puta sam već pričala o njemu, snimala sam čak i video, tako da i njega ću tu gore negdje staviti. Znači, Nim je apsolutno predivan. Znači, ovo je ono, toliko ljekovita biljka da mi ja apsolutno ne mogu to riječima opisati. Znači, ovo dođe 48 kuna 60 lipa, mislim da sam kupila u bio ili u bio farmu, a dobije se 150 grama. Ja mislim da ja ovo imam, pa ja mislim već negdje 2 godine i stvarno vam se isplati. Trebate jako malo ako ga koristite. Znači, ja ga koristim i kao masku za lice, i kao masku za kosu, i stavljam ga u šampon, pazite da je prirodan šampon ili bar donekle prirodan, nemojte ga tipa stavljati za head and shoulders-om i ne znam ja s čime. Neće baš imati po mom mišljenju nekakvog učinka. Apsolutno, apsolutno odličan proizvod. Ako imate problema sa peruti, ako imate problema sa opadanjem kose, ovo će vas spasiti. Ja sam u tom videu o njemu rekla kako je moja frizerka ostala u šoku kada vidjela koliko ja mlade kose imam. Toliko da se počela smijati, jer bilo je smiješno koliko je to stršalo sve na sve strane. I ona je otišla nakon svog posla, otišla je u biofarm, bio, di već, nebitno, i kupila je Nim. Bila je toliko oduševljena. Nim ima toliko još dobrih svojstava i toliko je pogodan za još, toliko, za još hrpu stvari. Spominjala sam o tom videu. Video je star, to je jedan među mojim prvim videima, ali nema veze. Koristi je, tako da eto, ili googlajte ili pogledajte moj video ili oboje, svakako će vam dobro doći i s njimom ne možete pogriješiti. I eto nas na kraju, kao što sam rekla, stvarno nemam puno proizvoda, pogotovo dekorative. Ja se nadam da vam se video svidio, ako je, znate što trebate napraviti, pišite mi dolje u komentarima jer stvarno volim čitati vaše komentare. I to je to, hvala vam još jednom na gledanju i mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!